sljedeći izlagač je kolega Igor Vukić iz Društva za istraživanje trostrukog logora Jasenovac sa izlaganjem pod naslovom Zašto u hrvatskom društvu pa ni u stručnim krugovima nema ozbiljne rasprave o ustaškom logoru Jasenovac, sa meni se čini barem iz ovog sažetka glavnom tezom da razlozi leže u strahu za gubitak potencijalnih interesa, mogućih predrasuda koje proizlaze iz obiteljskog nasljeđa ili iz obrazovanja. Kolega Vukić, izvolite, dakle imate 15 minuta, sad je točno 17:25, znači do 17:40. Vod je vaš. Hvala lijepa. Hvala lijepa, nadam se da se čujemo. Čujemo. Tehničkim stvarima. Evo, na početku ja bih se zahvalio organizatoru što je prihvatio moje sudjelovanje na ovom povijesnom kolokviju. Posebice je pohvalu zaslužuje po tome što je uključio u sudionike ljude različitih struka, a vidimo iz dosadašnjih izlaganja da su ovaj kolokvij zbog toga vrlo zanimljiv, raznolik sa raznolikim pristupima i mislim da će sigurno doprinijeti i razumijevanju one glavne teme koje želi, a to je povijest u javnom prostoru. A što se tiče moje teme, mislim da ne treba puno naglašavati da se gotovo svakoga dana ili gotovo svaki tjedan negdje u javnosti u Hrvatskoj ili u njezinoj okolici ne spomene Jasenovac u različite načine. Evo, u zadnje vrijeme imali smo slučaj novoizabranog gradonačelnika Banja Luke, Draška Stanivukovića, koji je u svojoj jednoj od prvih izjava spomenuo da će on čuvati sjećanje na Jasenovac u kojem je bilo 800.000 navodnih žrtava. Na to je reagirala ministrica hrvatske vlade Nina Obuljen i na neki način suprotstavila se takvom tumačenju, takvom povijesnom sjećanju. Nedavno je u Moskvi otvorena jedna izložba na kojoj je sudjelovao veleposlanik Srbije Miroslav Lazanski, koji je također govorio o 700.000 žrtava logora. Ovih dana očekuje se premijera filma Dara iz Jasenovca u Beogradu, koji je već nominiran za srpskog predstavnika za Oskara, koji će također izazvati sigurno i u Hrvatskoj i u Srbiji, a i šire, razne rasprave i reakcije na to kako će se tamo prikazati događaji u logoru Jasenovca. Već kad se sjetimo i događaja vezanih uz postavljanje ploče HOS-a u Jasenovcu, pa onda svakog proljeća te rasprave postaju burne kad dođe vrijeme komemoracije. Sve su to povodi da se zapravo još jedanput pokuša istražiti, s obzirom na te kontroverze, s obzirom na javne polemike koje se pojavljuju, da se krene u istraživanje tog fenomena i da se vidi da li je Jasenovac realno prikazan do sada u našoj povijesnoj historiografiji. Nažalost, za sada nemamo rasprava kojima bi se suočila različiti stajališta. Evo, ako mogu dodati ovoj zahvali na početku, i ovaj skup je možda prvi primjer u tom smjeru. I na neki način mi je čak i oduzeo neke argumente u ovoj raspravi, zato što ovdje će biti prilike da porazgovaramo o tome. Je li Jasenovac dobro prikazan, da li postoje neki dokumenti, neka nova znanja koje bi trebalo uključiti u ono što Jasenovac predstavlja i kako ga predstavljamo u hrvatskoj javnosti. Vlada Republike Hrvatske je pokušala odgovoriti na to stvaranjem vijeća za suočavanje s prošlošću, koje se nije doduše dotaklo Jasenovca, ali je u svojim preporukama navelo jednu zanimljivu ideju da bi trebalo osnovati skupine mreže istraživača, i to interdisciplinarnih, koji bi na neki način krenuli u istraživanje i utvrđivanje stvarnog broja žrtava, osobito tamo gdje su ti brojevi preuveličavani iz političkih razloga. Jasenovac je jedna od takvih tema, gotovo paradigmatska tema, upravo za takvo jedno istraživanje. Nažalost, nakon prestanka rada toga društva, nisu se te ideje oživotvorile.
znam da su postojale neke ideje da se napravi jedan takav istraživački projekt, ali on nije ostvaren. Pa, kad je već takva jedna javnosti, takva stvar izaziva kontroverze, a pojavljuju se, evo, i u našoj javnosti, budući da ipak živimo u demokratskom društvu i moguće su razne udruživanja nevladinih skupina, istomišljenika, ljudi koji slično misle, tako smo i mi u našem društvu za istraživanje trostrukog logora Jasenovca okupili jednu skupinu akademika, povjesničara, svećenika, novinara, ljudi različitih struka i znanja, da pokušamo, koliko je to moguće u našoj moći, istražiti ili barem javnosti potaknuti tu raspravu o Jasenovcu. Krenuli smo u arhive i čak i na naše vlastito iznenađenje. U hrvatskim arhivima, u Hrvatskom državnom arhivu, pa onda u mnogim regionalnim arhivima, nalazi se velika građa koja se tiče Jasenovca. I ona vrlo brzo, svakog koga zanima ta tema, ona pokazuje, dakle, ti dokumenti koji se nalaze u toj građi, pokazuju da službena slika Jasenovca sa brojem žrtava od 83.000 zapravo ne odgovara onome što se doista tamo događalo. Nažalost, evo do sada izdali smo 4 knjige koje se temelje upravo na tim dokumentima koji su pronađeni. Mi o tome nismo uspjeli do sad potaknuti plodonosnu raspravu. Uglavnom, u medijima te knjige su ignorirane, tu i tamo se napadaju, iako se rijetko tko doista upusti u čitanje, pokušavanje da raspravlja o tome, da pronađe te dokumente, pa da se javi, a mi smo pozivali i povjesničara i druge ljude na javnoj sceni da nam se pridruže, da zajedno pogledamo te dokumente. U medijima ćete najčešće naći površne zapise, recimo kad su te komemoracije, onda se kaže, na primjer, da je u Jasenovcu bilo 83.000 žrtava, od toga recimo 20.000 djece. A vrlo lako, vrlo brzo, svakako ko je imalo stalo da racionalno pogleda te stvari, može vidjeti da u Jasenovcu nije moglo biti toliko djece, niti da bi toliko djece moglo biti ubijeno. Ili recimo na tom popisu kojeg vodi javna ustanova spomen područja Jasenovac, stoji da je u 1941. godini ubijeno 10.700 ljudi. A po dokumentima i po knjigama, čak koje su objavljene još prije 1990. dakle još u doba socijalizma, vrlo je jednostavno utvrditi da 1941. u Jasenovcu nije moglo biti više od 2.000 ljudi. Znači, s jedne strane imamo 2.000 ljudi, s druge strane 10.000 žrtava u tom istom razdoblju. Slično vrijedi i za ostala razdoblja na koje se taj popis odnosi. Mi smo pokušali ta pitanja postaviti i ljudima koji u ime države vode taj muzej, dakle kustosima, pa da ih pitamo kako su to moguće, da li mogu dati neka jasna objašnjenja, recimo kako to da u poslijeratnim ekshumacijama, u istraživanju Jasenovca koji su proveli tada vrhunski jugoslavski forenzičari iz Ljubljane uglavnom i nekih iz Novog Sada, da su pronađeni relativno mali broj posmrtnih ostataka, koji doista na neki način postavlja pitanje, ako je bilo 80.000 žrtava, pa gdje su te žrtve pokopane? Ako jesu tamo pokopane, onda bi ih trebalo na neki način i ekshumirati i napraviti njihovo, pokopati ih u skladu sa civilizacijskim dostignućima. Međutim, jasnih odgovora do sada nije bilo. U Hrvatskom državnom arhivu, recimo, postoji jedna zbirka nezavisne države Hrvatske i Narodno-oslobodilačkog pokreta, skraćeno zbirka izvorna, o istragama protiv ustaša, čuvara logora iz jeseni
ostavljali zatočenike. Ti dokumenti su 70 godina čamili u arhivu, dok ih recimo mi nismo pronašli i objavili, naravno. Mi to nije izazvalo neku ozbiljniju reakciju iz krugova povjesničara koji su očito, postoji jedna nelagoda, postoji jedan strah, jedan zazor da se krene u istraživanje te teme. Oni koji su to radili, recimo, su već prije 10 ili 15 godina prestali. Objavili su neke zanimljive knjige, možemo kasnije eventualno u raspravi ih spomenuti, ali nisu dalje nastavili na tome. Recimo, pronašli smo popise puštenih iz logora. Pušteni su za pojedine datume. To su više od 1600 ljudi je pušteno iz logora i provjeravali smo, doista oni su bili živi poslije rata. Pronašli smo, odnosno provjerili smo da su doista pušteni i mogli su dati mnogo podataka poslije rata o tome kako je bilo njima u logoru, međutim očito neko nije smatrao da se uopće s njima treba i razgovarati kako im je bilo. Našli smo recimo radne ugovore koji su deportirani iz Jasenovca, koji su iz Jasenovca odlazili u njemačke tvornice, potpisivali i bili plaćeni kad bi radili tamo u Njemačku. To su sve stvari koje odudaraju od ove jedne službene slike logora kao mjesta masovnih serijskih ubojstava, logora iz kojega maltene nitko nije izašao živ. U tim dokumentima nalaze se i možete razumjeti i procedure zašto su neki ljudi odlazili u logor, koliko su bili osuđeni i zašto su pušteni iz njega. Radili smo i terenska istraživanja, pa smo recimo u dokumentima pronašli podatke o tome da je u logoru postojala škola za dječake, za obrte, za različite zanate koji su im predavači bili zatočeni stručnjaci logoraši. Nije bilo problem pronaći i neke ljude od tih dječaka koji su sada još živi, pa smo ih snimili, objavili njihova svjedočenja. Ni oni nisu naravno govorili o tome da su bili svjedoci tisućama i tisućama likvidacija i ubojstava, o čemu pak govori ovaj popis koji se sada radi. Dakle, ovo su neke od naglasaka iz toga istraživanja koje smo mi predstavili preko tih knjiga, preko naših nastupa na tribinama, predstavljanja knjiga, člancima, nastupima u televizijskim i drugim emisijama koje su nam bile dostupne. Nažalost, često su, recimo moje gostovanje u Hrvatskoj televiziji je bilo, reakcija je bila da se sastalo vijeće Hrvatske radiotelevizije i osudilo sam nastup. Iako bi na njihovom mjestu oni trebali kao javna televizija organizirati ovakvu raspravu kako smo mi sada ipak dočekali, da se vidi doista šta se može, kako se može Jasenovac opisati. Evo, to su neki od elemenata ove priče o kojima mi govorimo. Na kraju može se to sažeti i sistematizirati. Rekoh, prije svega recimo može se reći nedovoljno poznavanje teme. Zapravo je jako malo ljudi koji se bave uopće tim područjem, tim temom. Ona je na neki način gotovo tabu. Evo, iskoristio bih tu i priliku da kažem da je recimo članak kolege Milana Radanovića, koji će govoriti poslije mene, jedan od pozitivnih primjera u tom smislu, članak koji se odnosi na Bosansku Gradišku i Staru Gradišku, dakle jedan napad partizanski koji imao povezan sa logorom u Staroj Gradišci. Takav jedan pristup koji je temeljen na dokumentima će dovesti do toga da se Jasenovac ispriča, objasni i smjesti zapravo u javnosti na mjesto kao bi trebao biti. Dakle, osim tog nedovoljno poznavanja teme, taj konformizam o kojem sam govorio, strah zapravo, da se možda ne izložite napadima, nama recimo nas nazivaju revizionistima, onda nitko zapravo ne zna šta bi to značilo, ali ta etiketa ovako dobro zvuči, pa eto, nastoje se stati u takvu jednu ladicu. Naravno, ima tu i političkih interesa. Neke grupe u društvu sigurno na tome, na onoj sadašnjoj slici, zasnivaju i nekakav
javni legitimitet, pa se možda i boje da će nova slika Jasenovca dovesti i do promjene ili gubitka tih nekakvih privilegija koje možda sada imaju. Uglavnom, ovaj razgovor će biti i početak. Mislim da u hrvatskom društvu koje je demokratsko, koje može podnijeti, a to smo vidjeli čak i u ovih zadnjih nekoliko godina, i vrlo oštre i vrlo rasprave koje mogu biti često pomalo na rubu uvreda, ali ipak, evo, mi smo spremni dati tome prilog i vjerujemo da bi jedna istraživačka skupina doista u relativno kratkom roku, ne uz neka velika sredstva, tu treba naravno ići u inozemstvo, postoje dokumenti u arhivima u Mađarskoj, u Poljskoj, u Bugarskoj, u Njemačkoj i tako dalje, koji će pomoći istraživanju naravno u cijeloj regiji. Mi mislimo da se s to istraživanje može doći do toga da Jasenovac prestane biti sredstvo ili mjesto ili tema za političke obračune. Eto, u tom smislu zahvaljujem vam još jedan put na sudjelovanju. Hvala lijepa kolega Vukić. Sada ćemo dakle dati riječ sljedećem izlagaču, kolegi Radanoviću, koji se opet direktno veže evo za ovo sad izlaganje. Dakle, pod nazivom knjiga Igora Vukića Radni logor Jasenovac kao ekstremni primjer neznanstvene revizije povijesti logora Jasenovac. Je dakle u temelju tog izlaganja, ko što sam naslov govori, dakle kako je autor te knjige, dakle ignorirao obiman korpus povijesnih izvora i negirao. Izvolite kolega Vukić, podij je vaš, sada je dakle 17:41, što znači da do 17:56 je vrijeme vaše. Hvala kolega Đuraškoviću, dobro večer svima. Najprije bih napomenuo da je 10 ili 15 minuta isuviše malo vremena da bi se mogla istaći makar osnovne manjkavosti i neznanstveni zaključci iz knjige Igora Vukića Radni logor Jasenovac. Samo za navođenje i analizu najkrupnijih nedostataka knjige bilo bi mi potrebno nekoliko sati. U knjizi je nemoguće naći stranicu autorskog teksta koja je znanstveno prihvatljiva. Najkraće rečeno, u pitanju je znanstveno bezvrijedna i opskurna publikacija, a u širem društvenom smislu u pitanju je vrlo štetna i skandalozna knjiga. Ova knjiga nije pisana iz znanstvenih pobuda, već iz ideoloških pobuda. Autora je prije svega motivirala želja da umanji i prikrije zločine ustaškog režima, jer kako je Vukić kazao u jednom intervjuu iz 2015. Citiram, kada bi se prihvatilo da je u Jasenovcu stradalo daleko manje ljudi nego što se službeno tvrdi, to bi promijenilo i ocjenu o karakteru nezavisne države Hrvatske. Kraj citata. Zašto je Vukićeva knjiga znanstveno bezvrijedna i opskurna? Prvenstveno jer autor svjesno krši osnovne postulate metodologije povijesne znanosti. Osim što pokazuje da nije naučio kako se u fusnotama navode arhivski izvori, autor svjesno i namjerno ignorira sve izvore koji se ne uklapaju u njegovu unaprijed zadatu tezu. A njegova unaprijed zadata teza podrazumijeva da je Jasenovac bio isključivo radni logor, odnosno da je osnovan u cilju kažnjavanja radom onih koji su uzeli učešća, kako kaže, u protivdržavnoj djelatnosti. Čime se ne samo legitimizira i normalizira jedan fašistički i rasistički režim koji je izvršio 3 genocida za vrijeme svoje kratkotrajne vladavine, već se i negira suština povijesti Jasenovačkog logora, koja podrazumijeva da je Jasenovac bio središnje mjesto genocida nad Srbima, Romima i Židovima u NDH, kao i središnje mjesto ustaškog terora nad hrvatskim antifašistima, odnosno najstrašnije mjesto u upamćenoj povijesti ovih prostora. Mjesto dotad nezamislive patnje i najmasovnijeg stradanja u povijesti ovih prostora. Stoga ne čudi što Vukić logore Jasenovac i Staru Gradišku svrstava u nekakav, kako kaže, represivno-obrambeni sustav NDH.
To bi trebalo značiti da su internacija preko 100.000 ljudi i mučenje i ubijanje većine interniranih sprovedeni u cilju odbrane navodno legitimne državne vlasti. Po Vukiću, Jasenovac je bio odgovor na, kako kaže, srpski ustanak i komunističku gerilsku borbu, koji su, citiram, otežali život NDH do krajnjih granica, kraj citata. Jasenovac je prema Vukiću, citiram, bio radni logor za aktivne protivnike NDH, kraj citata. Uprkos dobro poznatoj činjenici da je ogromna većina interniranih u logore dolazila iz redova civilnog stanovništva, pri čemu su internirani prvenstveno zbog njihove etničke pripadnosti, kao Srbi, Romi ili Židovi, pri čemu su većina njih i prije toga bili izloženi teroru ili makar sustavnoj nacionalnoj diskriminaciji. Vukić se ne zaustavlja na ovoj neznanstvenoj i negacionističkoj tezi, već tvrdi da je većina zatočenika logora Jasenovac bila iz redova hrvatskog naroda, pri čemu nije pokušao dokazati tu neznanstvenu i potpuno proizvoljnu tezu. Vukić također reproducira još jednu tvrdnju ustaške propagande po kojoj su, citiram, uvjeti života u jasenovačkom logoru bili relativno dobri za ratne uvjete, kraj citata. Uprkos zaista velikom broju izvora, napose svjedočenja preživjelih logoraša, u kojima su opisani stravični uvjeti života u logoru, koji su uključivali i možda najstravičniji način ubijanja, a to je uskraćivanje hrane odabranim grupama logoraša, odnosno njihovo izgladnjivanje do smrti, što je također poznato i u historiografiji, primjerice iz knjige povjesničara Đorđa Mihovilovića Ćelija smrti, koju Vukić ignorira. Zadržat ću se na namjernom i svjesnom ignoriranju povijesnih izvora kao glavnoj karakteristici Vukićeve knjige. Prije svega riječ je o ignoriranju svjedočenja preživjelih logoraša. Ignoriranjem velike većine svjedočenja bivših logoraša i selektivnim pristupom sadržini svjedočenja koja nije ignorirao, autor je nastojao stvoriti sliku jasenovačkog pakla koja ide u prilog tvorcima toga pakla. Autor na jednom mjestu navodi da se njegova knjiga prvenstveno zasniva na 700 arhivskih kutija fonda Zemaljske komisije za utvrđivanje zločina okupatora i njihovih pomagača, koji je pohranjen u Hrvatskom državnom arhivu. Međutim, Vukić je za pisanje knjige koristio dokumente iz samo 39 kutija fonda ZKRZ, što pokazuje analiza sadržine knjige. Pri čemu je svjesno zanemario mnoge dokumente iz onih kutija iz kojih je zaista koristio neke druge dokumente. Međutim, i dokumente koje je koristio je vrlo selektivno. Budući da godinama istražujem fond Zemaljske komisije u Hrvatskom državnom arhivu, koji inače ukupno sadrži 749 kutija dokumenata, znam da naravno nisu u svim arhivskim kutijama toga fonda pohranjeni dokumenti o prošlosti logora Jasenovac i Stara Gradiška. Niti postoji povjesničar koji je pregledao sve te kutije, odnosno koji je iščitao sve te dokumente. Prema mojoj evidenciji, koja nije konačna, Vukić nije koristio dokumente iz još oko 100 arhivskih kutija fonda ZKRZ u kojima se navode podaci o prošlosti ova dva logora ili podaci o identitetima žrtava ova dva logora. To su, na primjer, svjedočenja sljedećih bivših logoraša. Josipa Ribolija, apsolutno neizostavno svjedočenje, Ješuje Abinuna, Slavka Dobrile, Jakoba Fincija, Valtera Grina, Marijana Kovačevića, Franje Kosine, Nikole Uhade, Ota Langfeldera, Mustafe Novalije, Ivana Rožmana, Dragutina Škrgatića, Viktora Zadravca ili Zadraveca, Izidora Levija i mnogih drugih preživjelih logoraša, koje su evidentirane u fondu ZKRZ. Vrlo narativna svjedočenja pojedinih logoraša, data neposredno nakon oslobođenja 1945. godine, koje je Vukić spomenuo u knjizi, poput svjedočenja Riste Stjepanovića, Miroslava Auferbera, doktora Nikole Vatkova, Zdenka Švarca ili pak Jakoba Danona, Vukić je koristio više nego selektivno, navodeći tek poneki uglavnom trivijalni detalj, namjerno prešućujući brojne detalje o ubijanju i mučenju logoraša, naročito detalje o masovnim zločinima i njihovim počiniteljima. Iako su navedena svjedočenja prepuna upravo takvih detalja, s obzirom na to da su oni obilježili njihovo logoraško iskustvo. Ta svjedočenja su međusobno kompatibilna
i visok stupanj kompatibilnosti čini ih validnim i neizostavnim izvorima. U Hrvatskom državnom arhivu postoji Fond Republičko javno tužilaštvo SR Hrvatske, u kome su pohranjena svjedočenja preko 100 preživjelih logoraša. Vukić nije konsultirao ovaj fond. Niti je konsultirao fond CKSKH, u kome je također pohranjen velik broj izjava preživjelih logoraša, osim u jednom jedinom slučaju. Izjave preživjelih logoraša pohranjene su i u arhivskim fondovima u arhivu BiH u Sarajevu i u arhivu Srbije i arhivu Jugoslavije u Beogradu. Vukić nije konsultirao ni ove fondove, niti izvore iz tih fondova. U Hrvatskom državnom arhivu u Zagrebu pohranjen je jedan vrlo važan fond. U pitanju je fond Ravnateljstvo ustaškog redarstva, židovski odsjek. Taj fond je nastao radom ustaškog represivnog aparata 1941. i 1942. godine, dakle u vrijeme najintenzivnijeg holokausta, odnosno genocida nad Židovima u NDH. U ovom fondu je sačuvano najmanje oko 250 dokumenata vezanih za prošlost logora Jasenovac i Stara Gradiška. Vukić je u pisanju knjige koristio svega 11 dokumenata iz ovog fonda. Po pravilu koristio je dokumente koji govore o slanju hrane u logore od strane židovskih bogoštovnih općina ili dokumente u kojima su navedene molbe za puštanje iz logora, pri čemu su u svega nekoliko slučajeva te molbe uslišene. Dakle, uočava se svjesna tendencija u odabiru izvora. Osim toga, Vukić je ignorirao ogromnu većinu objavljenih arhivskih izvora, koji su u znanosti dobro poznati, a koji se odnose na prošlost logora Jasenovac. Primjera radi, od 727 dokumenata objavljenih u 4 toma zbirke dokumenata Koncentracioni logor Jasenovac, koji je priredio povjesničar Antun Miletić, Vukić je koristio, i to vrlo selektivno i površno, samo 16 dokumenata, odnosno 0,2% ukupnog broja. Autor je također ignorirao neke neizostavne narativne izvore, odnosno memoare nekih preživjelih logoraša, u kojima je na najbolji način opisana stravična atmosfera logora. Nije koristio memoare Ilije Jakovljevića, Mate Kudumije, Mirka Peršena, Nikole Nikolića, Egona Bergera, Steve Cvetkovića, Vukašina Žegarca i nekih drugih. S druge strane, autor je vrlo selektivno koristio memoare bivših logoraša Đorđa Miliše, Milka Rifera, Čedomila Hubera i Drage Čolakovića, izostavljajući navode o masovnim likvidacijama, patnjama i užasnom položaju logoraša, o kojima se na mnogo mjesta govori u knjigama navedenih memoarista. Dakle, čak i kada je koristio memoare pojedinih bivših logoraša, svjesno je izbjegavao ukazati na suštinu njihovog logoraškog iskustva. Vukić nije koristio periodično izdanje Spomen područja Jasenovac, odnosno ediciju Riječi koje nisu zaklane i časopis Pouke, u kojima su 70. i 80. godina prošlog stoljeća objavljena brojna sjećanja bivših logoraša. U 5 knjiga edicija Riječi koje nisu zaklane objavljene su sjećanja 53 preživjelih logoraša, a u časopisu Pouke objavljene su sjećanja preko 60 preživjelih logoraša. U izdanju Spomen područja Jasenovac 78. godine objavljen je zbornik sjećanja 25 preživjelih zatočenica logora Stara Gradiška. Vukić nije koristio ni ovu relevantnu publikaciju. Dakle, Vukić je svjesno izbjegao pružiti glas onima koji su bili svjedoci nezapamćenog užasa, koji su najčešće slučajno preživjeli logor. Umjesto toga, poklonio je čak 7 stranica knjige izvještaju Petra Lungova, atašeja za štampu pri bugarskom poslanstvu u Zagrebu, koji je bio u sastavu međunarodne delegacije koja je 6.2.1942. godine posjetila Jasenovac, odnosno Potemkinovo selo Jasenovac. U njegovoj izjavi nema skoro ničega novog i znanstveno važnog, osim potvrde da je uprava logora u tom razdoblju vodila preciznu kartoteku logoraša, što se i od ranije znalo, ali ovo je važna potvrda. On uglavnom prenosi ono što su mu pokazali ili saopćili ustaše, pri čemu se vidi da je on bio njihov ideološki slično mišljenik. To je jasno iz, na primjer, ovih rečenica, citat. Židova u svim radionicama je najviše. Oni loše izgledaju, iscrpljeni su i blijedi. Kao što su nam objasnili, razlog tome je što nisu navikli na fizički rad. Naprotiv, Srbi i Hrvati komunisti izgledaju dobro, živahno, čak rumeno. Kraj citata. Dakle,
Ovaj citat reproducira rasistički stereotip o Židovima kao neradnicima i parazitima, nenaviklim na fizički rad i prenosi laž ustaške propagande o tome da su oni koji dobro rade navodno dobro hranjeni u tobožnjim radnim logorima. Vukić je svjesno i namjerno izbjegao citirati dio izjave Miroslava Auferbera, zatočenika iz Osijeka, o tome što su ustaše učinili nekoliko dana prije dolaska delegacije, iako mu je njegova izjava poznata, jer je citiran na nekoliko mjesta. Budući da je spominje u knjizi, Auferber u izjavi iz 1945. godine navodi da je uoči dolaska delegacije na brzinu izgrađeno nekoliko novih baraka i da su logorske vlasti na brzinu nastojale popraviti očajan izgled i ishranu logoraša. Kako članovi delegacije ne bi na osnovu njihovog izgleda i izgleda logoraša i prostorija zaključili kakav je njihov stvarni položaj. Najbitniji detalj koji navodi Auferber odnosi se na likvidiranje bolesnih, starih i nemoćnih logoraša koji su uklonjeni iz logora u Ciglani i umoreni uoči ili u vrijeme dolaska delegacije van Ciglane. Dio ih je umoren izgladnjivanjem i uskraćivanjem najmizernije njege koji su prethodno uživali u improviziranoj bolnici. Ove tvrdnje potvrđuje izjava ustaše Josipa Šantića, pripadnika logorske posade, sročena 1955. u zatvoru, koja se također čuva u Hrvatskom državnom arhivu, koju Vukić nije uvrstio u izvore. Isti scenarij logorske vlasti ponovile su još nekoliko puta u Jasenovcu i Staroj Gradiški prilikom dolaska raznih stranih delegacija. Poglavlje posvećeno Romima u Jasenovcu predstavlja najskandalozniji dio Vukićeve publikacije. Poglavlje je naslovljeno kao interniranje Roma. Kako bi se izbjegao narativ o masovnim likvidacijama Roma u Jasenovcu, o čemu također postoji velik broj sačuvanih svjedočenja preživjelih logoraša, uključujući i 10 ili 15 svjedočenja Roma koji su uspjeli pobjeći iz Jasenovca. Međutim, Vukić jedva da je nešto kazao i o samoj internaciji Roma u Jasenovac, pogotovo nije rekao ništa o realnom broju interniranih, niti je spomenuo činjenicu da su Romi internirani iz skoro svih mjesta u kojima su živjeli u Hrvatskoj, Slavoniji i Srijemu. Vukić se u ovom poglavlju fokusirao na ukazivanje na pretpostavku da je većina Roma možda iz Jasenovca poslana na rad u Njemačku, što bi značilo da su i ondje pobijeni, čime bi se otklonila odgovornost logorske uprave i ustaških vlasti za njihovu smrt i čime bi se banalizirala činjenica da su vlasti NDH u Hrvatskoj izvršile genocid nad Romima. Međutim, izvori ukazuju da je na slanje na rad u Njemačku poslano svega nekoliko desetina Roma iz logora Jasenovac. Upadljivo je, dakle, ogromna manjina. Upadljivo je potpuno ignoriranje historiografske literature o genocidu nad Romima u Hrvatskoj tokom Drugog svjetskog rata, prije svega radova najrelevantnijeg istraživača na tu temu, povjesničara Danijela Vojaka. Ni u jednoj zemlji koja je bila pod fašističkom okupacijom tokom Drugog svjetskog rata, genocid nad Romima nije bio toliko totalan kao u Hrvatskoj. Napominjem da ne mislim na Hrvatsku u okvirima NDH, dakle ne na cijelu NDH, niti na današnji prostor Republike Hrvatske, odnosno dijelove današnje Republike Hrvatske koji su bili u sastavu NDH. Kolega Radanović, ja ću vas, meni je jako žao, ali vrijeme je isteklo i ja ću vas, ako želite još dodati i zaključnu rečenicu ili dvije, ali eto, moram vas, mislim, kao i svakog, zamoliti da sad date zaključnu rečenicu ili dvije da možemo... Možemo se ovdje zaustaviti, tako možemo nastaviti razgovor kasnije. U raspravi, da. Kolega Radanović, ja vam zahvaljujem, moram reći da je ovih 15 minuta je bilo dovoljno, mislim, za nas širu publiku egzaktno i da ste egzaktno sad navodili, dakle, podatke koji su išli u, kako bih rekao, u potpori, dakle, vaše temeljne teze. Hvala vam. Kolega Vukić, izvolite. Evo, ja bih odmah odgovorio na ovih nekoliko stvari koje sam čuo u izlaganju kolege Radanovića. Prije svega on je već u naslovu promašio temu, jer
ova knjiga Radni logor Jasenovac i nije bila zapravo knjiga znanstvenog, jedan znanstveni rad u užem smislu. Ona je svakome koji je pročitao jasno poziv na razgovor, poziv na istraživanje. Ona u sebi donosi 500 novih dokumenata. To su dokumenti koji su do tada bili skriveni, koji do tada nije bilo u javnosti. Moj feljton koji je prije toga bio objavljivan u novinama se zvao Zanemareni dokumenti o logoru Jasenovac. I mnoge od ovih stvari koje on govori, mnoge od ovih izjava koje spominje, sam ja sa svojim kolegama naravno pročitao, vidio i valorizirao, pokušao usporediti sa nekim drugim izjavama. Vrlo često ćete naći da ljudi koji su bili bivši zatočenici govore o stvarima koje nisu vidjeli, odnosno govore o stvarima koje su se dogodile prije ili njihovoga, ili kasnije, ili poslije njihova bivanja u logoru. Vrlo često možete u zapisnicima naći čak kako njihovi ispitivači iz Ozne sami kažu, ovo je Slavko Dobrila krivo zapamtio, ovo mu je netko rekao i tako dalje. Dakle, nastojali smo metodom, ako ništa drugo novinarskom metodom, uspoređivati, provjeravati izvore, uspoređivati sa, znači, koliko je to bilo moguće. Ali zato, kažem, objavili smo barem 300 novih dokumenata, od 500 koji su objavljeni, neki su bili i ranije, od kojih najveći dio zapravo pokazuje nešto drugo od onog što čak i mnogi bivši zatočenici govore. E pa sad, to je ono što naravno treba dalje istraživati. Drugi smisao ove knjige imao je jednu komercijalnu svrhu, naravno, i to je ipak jedna publicistika. Knjiga je prodana u nekih preko više od 4000 primjeraka, tako da je tu svoju svrhu ispunjena. Znači, dokumenti koji su objavljeni su provjerljivi, mogu se provjeriti. To nije, kolega Radanović spominjao, on je spominjao niz drugih dokumenta koji se također mogu uspoređivati i mogu se vidjeti često gdje su u njima greške i kako su zapravo te izjave često bile davane u želji da se postigne možda čak i neki osobni probitak. Evo, na primjer, Josipa Ribolija koji je spomenuo. On je cijelo vrijeme u logoru bio član logorske uprave. On je bio zadužen za pisma. Kasnije, kad je bio gotovo u situaciji da bude proglašen kolaboracionistom po kriterijima komunističkih partizana nakon rata, da je htio ispričao je svašta, kako bi na neki način umanjio svoju ulogu. Takvih primjera smo našli mnogo. Evo, recimo, spomenuo je, na primjer, izjavu zatočenika Vadkova. Vadkov nije bio zatočenik, Vadkov je bio liječnik koji je došao iz Zagreba liječiti izbjeglice poslije bitke na Kozari. Tako bismo mogli dugo razgovarati. A kolegi Krpanu bih rekao da je njegov pristup vrlo zanimljiv, ali da mora malo još nijansirati stvari. Recimo, ta djeca koja su bila u logoru i učila zanate, ona u većini nisu bila zatočenici. To su bili dječaci iz okolnih mjesta. Pa recimo možete vidjeti, a mi smo objavili nekoliko takvih dokumenta, kako na primjer iz Požege šalju 13 dječaka siromašnih iz Hercegovine koji su pobjegli u sjeverni dio Hrvatske pred četničkim zločinima iz Hercegovine. I oni su kao siročići tražili, odnosno njihovi staratelji su tražili neki način da ta djeca završe neki zanat i nađu neki posao kasnije. Onda su ih poslali u Jasenovac gdje su učili zanate od zatočenika koji su bili tamo. Ali već sama ta činjenica da imate dječake koji uče i koji nešto, dakle da istovremeno je malo nezgodno da bi isto tamo bile masovne likvidacije. Osim toga, mislim da je bilo spomenuto i da je u logoru bilo 100.000 zatočenika. Mislim, Jasenovac je svakako malo ga proučao, vidi da je to bio zapravo jedan mali logor sa nekih 6 baraka po 200 ljudi, tako da nisu te velike brojevi kojima se govori, jednostavno logistički i logički nisu moguće. Zahvaljujem kolega.
Vukić, evo ovako, prvo bi dao kratko riječ kolegi Radanoviću. Kolega Radanović, molim vas sad ukratko kažite što imate kao odgovor, iako ja mislim da je vaše izlaganje već bilo dovoljno, kako bih rekao, egzaktno, a onda bih nakon toga molio, jel imamo još nekih drugih pitanja, drugih izlagača koji su se javili, nakon toga kolegica Koren, i onda imamo iz publike nekih par pitanja, tako da bih, kolega Radanović, izvolite, uključite se. Mikrofon. Pardon, naravno meni je jasno da ova knjiga nije znanstvena i jasno mi je da je između ostalog, osim iz ideoloških razloga, ona pisana iz komercijalnih razloga, ali to nije nikakvo opravdanje za katastrofalne metodološke pogreške koji su prisutni u ovoj knjizi, prije svega kada je riječ ne samo o ignoriranju čitavog jednog korpusa vrlo dostupnih i objavljenih izvora, što sam i dokazao na osnovu analize i statistike, a osim toga drugi važan prigovor je ignoriranje sadržine dokumenata koje ste, gospodine Vukiću, konsultirali. Pri čemu ste namjerno i svjesno izbjegavali navoditi primjere masovnih ubojstava, zločina, počinitelja tih zločina. Također ste izbjegavali govoriti i o položaju koji je bio strašan logoraša u logorima. A sve jedan preživjeli logoraš koji je ispitivan pred Zemaljskom komisijom upravo je o tome govorio. Nije točno da su ti dokumenti bili nedostupni. Dokumenti Zemaljske komisije su dostupni desetljećima. Kada je riječ o fondu, dostupni su desetljećima, to možete vidjeti na osnovu knjiga koje su objavljivane u socijalizmu i koje su sadržale ove dokumente. Također, netočno je da ste vi objavili te dokumente. Vi ih niste objavili. Kamo sreće da ste ih objavili, da ste objavili zbirku dokumenta bez ikakvog vašeg predgovora, koji bi uvijek bio katastrofalan, da ste objavili te dokumente. To bi bio sjajan doprinos. To bi bio zaista dobar doprinos. Nažalost, vi to niste uradili. Kada je riječ o ovoj djeci koja su učila zanate u logoru Jasenovac, to su djeca iz ustaških obitelji. Dakle, točno je da to nisu srpska djeca ili neka druga djeca koji su bili logoraši, to su djeca iz ustaških obitelji koji su njihovi rođaci, koji su bili stražari ili oficiri ustaškog obrambenog zdruga u Jasenovcu doveli u Jasenovac na učenje zanata. Među njima je primjera radi bilo, mislim, najmanje dvojica rođaka Ante Vrbana iz Like, dječaka iz obitelji Vrban. Pojedini logoraši koji su preživjeli logor upamtili su da su neki od tih dječaka učestvovali u nasilju nad logorašima, što vi naravno ne spominjete u vašoj knjizi. I samo da se još osvrnem, pošto sam vremenski ograničen, na ovu vašu pohvalu za moj rad koji je objavljen u časopisu Tragovi, ja naravno to shvatam kao cinizam. Zbog čega? Zato što sam ja u tom radu između ostalog pisao i o zločinu treće bojne prvog ustaškog obrambenog zdruga nad mještanima sela Uskoci pored Stare Gradiške. Došao sam do podataka da su 6.1.1944. Ustaše iz Stare Gradiške ubili 154 mještana tog sela, od toga 6 hrvatske nacionalnosti i 148 srpske nacionalnosti. Dakle, oni su ubijeni u samom selu. U fondu Zemaljske komisije koji ste vi konsultirali mogli ste naći barem 6 ili 7 izjava onih koji su slučajno preživjeli, koji su slučajno uspjeli izbjeći ustašama iz sela Uskoci toga dana. Naravno da to niste naveli u vašoj knjizi. Također naveli ste jedan ustaški dokument u kome se spominje jedna neistina, da su partizani napali na logor Stara Gradiška i na ustaše u Uskocima i da je zbog toga došlo do pogibije nekih ustaša, što je sve izmišljotina i što je sve opravdanje ustašama iz logora Stara Gradiška da izvrše taj zločin. Ni u jednom partizanskom dokumentu nemate ni najmanju naznaku da su partizani tih dana izvršili napad na selo Uskoke i da su doprli do logora Stara Gradiška. Partizanska dokumenta detaljno bilježe i najmanji pokret partizanskih jedinica, a pogotovo vojne akcije, a naročito akcije na ustaško uporište, pogotovo na jedan logor. Nigdje nemate ni jedan takav podatak. Koristili ste jedan lažan izvor, a pritom ste ignorirali svjedočenja mještana i srpske i hrvatske nacionalnosti
USKOK-a koji su bili svjedoci tog zločina i zbog toga smatram da je vaša pohvala najobičniji cinizam. Hvala. Ovako, ja bih ipak mislim da je red i da zaključimo ovu raspravu. Dao sad gospodinu Vukiću riječ da odgovori na ovo i nakon toga zaključujemo šta god sad bilo. Dakle, gospodin Vukić ipak ima sad naravno pravo njegovo odgovoriti na ove kritike i onda nakon toga krećemo dakle u daljnju raspravu o drugim stvarima. Jel imam i ja, na primjer, pitanje za kolegu Armandu i tako. Gospodine Vukić, izvolite. Hvala lijepa još jedan put. Dakle, možemo krenuti redom. Kad smo mi rekli da smo objavili dokumente koji su bili dotad nepoznati, tada nisam mislio na dokumente iz Fonda zemaljske komisije, nego dokumente iz zbirke vojnih i upravnih organa, takozvane ZIG NDH, oni koji se bave time znači o čemu se radi. Ta je zbirka naime došla u Hrvatski državni arhiv 1998. godine, a prije toga je bila pohranjena u arhivima službe državne sigurnosti, odnosno kasnije SOE ili SUZUP-a, kako su se zvale te službe u Hrvatskoj, a onda su izlučene i donesene, predane Hrvatskom državnom arhivu. To su vrlo vrijedni dokumenti, oni pokazuju drugčiju sliku Jasenovca od službene, drugčiju od onoga o čemu i pokušava i kolega Radanović govoriti, iako, kažem, priznajem i njegovim argumentima treba razgovarati. Svakako da cjelovita slika zbivanja u logoru Jasenovac će se moći postići sveobuhvatnim istraživanjima u kojima treba uključiti i ove dokumente koje smo mi pokazali. Nije mi jasno zašto mislite da bez obzira što se radi o tome, što to radi jedna udruga koja je sastavljena heterogeno različitih načina, da ne bi trebalo razgovarati o samim tim dokumentima. Evo, ja sam naveo nekoliko dokumenta, od tih puštanja jasenovačkih logoraša na slobodu, od dokumenta koji govore kako su oni tamo živjeli, od tih elementa da su tamo neka djeca učila neke zanate, a bez obzira, bilo je među njima i mladih iz ovog zbjega mladih Srba, recimo Ilija Ivanović, pa Ostoja, recimo, koji je bio jedan od prvih zagrebačkih automehaničara koji je svoj automehaničarski zanat osnovno naučio u logoru Jasenovcu. To su stvari koje treba znati, ne treba ih skrivati, gurati pod tepih. Za ovo pitanje namjernoga ili pokušaja ideološkog prekrajanja, mislim da se tu ne radi o tome. Mi doista nastojimo i želimo svakome, pa evo i gospodinu Radanoviću s kojim sam polemizirao prije 2-3 godine na jednom portalu, pa sam ga još tada pozvao da dođe u Zagreb da pogledamo zajedno te dokumente. Ne kažem ja da smo mi potpuno u pravu, da smo mi savršeni, ali ove neke stvari o kojima mi govorimo nitko do sada nije govorio. Uglavnom su ih ignorirali. Najčešće iz ideoloških razloga. Često i kažem i zbog toga što su neki kad su krenuli otvarati te stvari doživjeli da kasnije nisu mogli ili da su sami osjetili da će to biti problem njihovom napredovanju. Dakle, poslijeratni logor Jasenovac u ovom slučaju doista možemo ostaviti po strani. Danas razgovaramo o ustaškom logoru i on je zapravo ono glavno zašto bi trebala se o čemu provesti rasprava i doista jednom mirnom, demokratskom sine i rad studio atmosferi razgledati te sve dokumente. Ne mora biti to sve što smo mi napravili, naravno i nije savršeno, ali je doista jedan niz, i to objavljujemo gotovo svakodnevno, nove dokumente. Dakle, to nisu izmišljotine, to nisu neke ocjene, to nisu čak ni usporedbe sa nekim drugim razdobljima, državama, iako ima dosta sličnosti. Evo, kolega Krpan je spomenuo upravo tu sličnost sa nekim, recimo, internacijskim mjestima, kako su bila u Americi, u Kanadi, Australiji i slično, ali čak i to možemo gurnuti na stranu. Idemo vidjeti činjenice, što je moguće više činjenica. Usporediti te izjave. Rekoh, ima izjava u kojima će stvarno netko reći da je očevidac i da je vidio toliko i toliko ljudi tamo kako su ubijeni.
a onda saznamo da on u to vrijeme uopće nije bio tamo. Recimo, čuvar logora u Danici, logor u Danici, prvi logor osnovan početkom NDH. On kaže da je u logoru tom u Danici ubijeno između 3 i 5 tisuća ljudi. On je bio tamo tih 4-5 mjeseci koliko je taj logor postojao. Kolega Dizdar je dugogodišnjim radom ustvrdio, pokazao i dokazao da je tamo su bila 3 smrtna slučaja. Dakle, takve razlike u izjavama su moguće, ali zato postoje razne druge metode kojima možemo doći do realne slike. Dakle, realna slika je ono što je za. Ja vam zahvaljujem, kolega Vukić, i za sada bi o ovom pitanju zatvorio raspravu.